Most će danas u saborsku proceduru uputiti zakon o dječjem doplatku. Naš cilj je da uz pomoć ovog prijedloga zakona i promjena koje ćemo unutra predložiti, sam sustav dječjih doplataka bude pravedan, bude veći, bude jednak za sve i bude konačno na korist djeci, za razvoj djece, a ne kao nekakva socijalna kategorija. Ono što, na što sam stvarno ponosan su ovakvi prijedlozi, jer oni čine Hrvatsku boljim mjestom za život. I zaista se nadam da će kolege saborski zastupnici prihvatiti, jer ovo zaista jeste pomak i može značiti jako puno za sve obitelji u Hrvatskoj. Ja ću prepustiti riječ sada kolegici Petri Mandić, koja je i kreirala ove promjene zakona, da i sve detaljno objasni. Zahvaljujem. Današnjim izmjenama i dopunama zakona o doplatku za djecu u principu mijenja se način funkcioniranja doplatka za djecu u Republici Hrvatskoj, i to sukladno načelu solidarnosti i sukladno ideji, odnosno konceptu, da to više ne bude zakon koji radi na socijalnim pravima, već zakon koji je primarno usmjeren upravo na demografiju. Cijeli izračun smo napravili vezano uz same ove mjere. Izračun je temeljen na sadašnjem pravu na odbitak za djecu i isto tako smo izračunali koliko po zadnjem popisu ima djece, koliko je prosječno to djece po obitelji i koliko bi to iznosilo za državni proračun Republike Hrvatske. Sama mjera je koncipirana na sljedeći način, da za prvo dijete svaki roditelj, odnosno jedan roditelj naravno po obitelji, jer mjera je usmjerena na samo dijete, za prvo dijete dobiva se 100 eura, za drugo dijete 120, za treće dijete 150, za četvrto i svako sljedeće 180 eura, a za djecu koja imaju određeni invaliditet, odnosno djecu sa posebnim potrebama, 25% ide na upravo izrečene cifre. Te cifre se kumuliraju, odnosno zbrajaju se. I sam izračun i te kumulacije je takav da bi za državni proračun to bilo povećanje u iznosu od 0,52% državnog proračuna, odnosno nekadašnjih blizu milijardu kuna, sada u ovom trenutku oko 130 milijuna eura. To nije prevelika cifra za ono što on donosi. A donosi, ja ću sada reći na svom primjeru, jer imam petero djece, evo i sad je tu bebica od 3 mjeseca sa mnom. Na mom primjeru to bi donijelo za tih petero djece svaki mjesec 730 eura više. To je bivših 5.500 kuna, znači neka žena sa 5.000 kuna imala bi u tom trenutku 10.500 kuna svaki mjesec. Sada osoba sa 5.000 kuna sa odbitkom poreznim dobiva 5.264 kune. Znači da vam je jasno kolika je to razlika i koliko bi to značilo upravo osobama sa nižim primanjima. Što se tiče samih primanja na razini prosjeka, računali smo to na razini od plaće, neto plaće od 1.000 eura, u ovom trenutku čak to djeluje i na obitelji sa manje djece. Pa tako, plaća od 1.000 eura u ovom trenutku imaju olakšicu za jedno dijete od 350 kuna, ovako bi imali 750, za dvoje djece je to 1.000 kuna, ovako bi bilo to 1.600 kuna, naravno sve preračunato u eure. Jedine plaće gdje bi to eventualno dovodilo do određenog smanjenja su plaće od 15.000 kuna neto i više. Znači, oni bi imali određeni gubitak, ali smatramo da po načelu solidarnosti i po činjenici da nam je medijalna plaća itekako manja čak i od prosječne, moramo misliti upravo na one sa prosječnim primanjima i manjim od prosječnih primanja, kako bi se i oni odlučili imati više djece. Tih osoba je puno više nego onih sa višim plaćama i u cilju državnog razvitka, same demografije, smatramo da je ova mjera itekako dobra, pokazala se dobra i u drugim državama i uz mjeru dostupnosti dječjih vrtića, odnosno predškolskih odgoja, to je najučinkovitija mjera do sada u svim zapadnim društvima. Hvala vam.